prvi znak da bi u ovim špiljama moglo biti nešto. Pojma nešto bi ovo moglo biti. Pozdrav iz općine Gradac. Vratili smo se na Makarsku rivijeru nakon nekih godinu dana. Današnja epizoda bi mogla biti dosta zanimljiva zato što idemo posjetiti dvije špilje koje se nalaze u Biokovskim klisurama, a u kojima su se prema nekim navodima skrivali ljudi, lokalci, tijekom II. Svjetskog rata. A te špilje su neistražene, ne postoji do njih staza. Tako da će ovo danas biti totalna improvizacija što se tiče uspona. Prema mapama je najbolje, najprivlačnije izgleda uspon iz starog sela Brist, tako da ćemo mi to danas i odraditi na taj način. Počinjemo iz starog sela Brist prema kojem se sad uspinjemo. I prodajemo BMW-a E36, kupe model 94. godište, retrovizor gratis, samo ga treba staviti. Evo nas i u starom selu Brist koje se nalazi tu. Tu je inače i rodna kuća fra Andrije Kačića Miošića, ali o tome ćemo u nekoj drugoj epizodi. Špilje koje nas danas zanimaju nalaze se ravno iznad nas i trebat će nam možda nekih sat i pol vremena do njih. U ovom prvom dijelu staza je odlična, tako da imamo vremena sad malo stati i uživati u pogledu. Nenormalno je vruće za ovaj dio godine. Špilje su tu ispred, jako dobro se vide. Što se tiče njih, to je još sve neprovjereno. Ako ima netko tko zna nešto više o ovoj temi, slobodno napišite u komentarima sve što znate. A ovako pretpostavljam, ako nađemo bilo koji dokaz da je netko unutra bio, onda ta teorija drži vodu. Zaboravio sam spomenuti da se ove špilje nalaze između Gradca i Brista. I ova mjesta koja ste vidjeli u kadrovima iz drona su Gradac, Brist i u daljini Podaca.
A osim što je super stvar za napraviti koji dobar snimak, dron može poslužiti za izviđanje terena koji se nalazi ispred vas. Naravno, svaki dron mora biti osiguran, mora biti prijavljen, registriran pri Agenciji za civilno zrakoplovstvo i svaki let mora biti prijavljen kroz AMC aplikaciju. Iz drona izgleda da je dosta bolji put, 20 metara desno od nas, tako da ćemo ići njime. A nalazimo se na nekih ni 50 metara visinske razlike od špilja. Praktički smo tu. Mali update vezano uz ove komade metala koje ste vidjeli u prethodnom kadru. Izgleda da bi to mogli biti ostaci aviona koji se zabio negdje u onome dijelu tijekom Drugog svjetskog rata. Vrlo zanimljiva informacija i hvala Romiju što nam je to rekao. A mi smo sad na Vidikovcu iznad Brista, pa evo čisto da vidite kako fora to mjesto izgleda. Ovo je drugi znak da bi tu nešto moglo biti. Nalazimo se 20 metara od špilje. Neki komad metala. Evo nas na ulazu u špilju. Prvo pauza. Sad neka kost. To je to što se tiče špilje. Očekivao sam bar neki znak da je tu netko bio, ali nema ništa. Ali svakako ima smisla da bi ovdje moglo biti potencijalno sklonište. Dobro je zaštićeno, sama špilja nije velika, to je više neka polušpilja.
I to je to. U svakom slučaju fora mjesto. Fora pogled na Gradac i Brist. To bi bilo to što se tiče današnje epizode i pozdrav s Biokova.